kaže ja sam došao da spasim stado Izraeljevo. Tako i Gospod, tako i crkva, tako i mi svi treba da primamo i prihvatamo ljude koji žele da budu sa nama, da budu naši prijatelji, da budu naši saborci i da budu naši bližnji. Jer kao što i same zapovijesti govore, a kaže dvije najveće zapovijesti: ljubi Gospoda Boga svoga svojim srcem svojim i svojom dušom svojom i ljubi bližnjega svoga kao samog sebe. I onda postavljaju Hristusu pitanje: a ko je naš bližnji? Bližnji nam je svaki čovjek, jer ako smo mi svi, braće i sestri, ako smo napravljeni po uzoru na Gospoda Boga, tako moramo i u svojim srcima u ovim teškim vremenima za duhovno napredovanje naći volje, snage, da uvijek budemo bliski sa ljudima koji to zaslužuju, a da onima koji čine zlo i onima koji čine neprijateljstvo protiv nas u najvećoj mogućoj mjeri oprostimo. U ovim danima, od kako sam došao u Sjedinjene Američke Države, u Washington i New York, i u ovim danima kada se svaki dan srećem sa porodicama i sa mnogima od vas i bivam vaš gost u vašim časnim domovinama, moje srce je ispunjeno radošću, jer domovina Crna Gora živi u svakom vašem domu i živi u mnogim vašim mislima i mnoge misli i vaši dani ispunjeni su vašom domovinom Crnom Gorom. Biti častan, iskren i pošten čovjek, to je ono što učimo u porodici, to je ono što su nas naučili naši preci i ono što nastavljamo kroz naš život da unapređujemo i da hrišćanski obnavljamo. Mislim da ćemo ubrzo imati radosne vijesti. Jako mi je drago što vidim nove ljude koji dolaze u crkvu. Napravili smo ovo bogosluženje koje će biti, evo, već 2 nedjelje je bilo, još ovu 3. 18. da se svi okupimo oko jedne zajedničke čaše i pričestimo, kao što je danas bilo preko 10 ljudi koji su se pričestili i primili Hrista. Tako nadam se da ćemo vas obradovati, kao što smo zahvalni našoj braći Bjelorusima iz Bjeloruske autokefalne crkve koji su nam dali ovaj hram da možemo njemu da služimo, da ćemo ubrzo moći da ovdje osvetimo hram Crnogorske pravoslavne crkve i da imamo crkvu u kojoj ćemo se skupljati i crkvu u kojoj ćemo svi biti dobrodošli, u kojima ćemo moći da proslavljamo naše i duhovne, ali i državne i narodne praznike. Jer suština jeste u tome da nastavimo onaj put časnih Crnogoraca koji su 1923. godine imali na tlu Amerike svoju crkvu za vrijeme Arhimandrita Nikodima Janjuševića i da nastavimo taj put, jer upravo crkva je duhovno utočište svakoga naroda i ne postoji ni jedan pravoslavni narod, a da nema svoju crkvu. Mislim da smo kao Crnogorci dostojni i svjesni koliko to znači i da moramo svoju crkvu imati svuda gdje smo. A i ovdje u ovom velikom gradu, u ovom gradu velikih mogućnosti u ovoj zemlji blagoslova i zemlji demokratije, očekujemo da ubrzo svi zajedno damo koliko možemo da taj hram kupimo i da u njemu ovako stoje uvijek i vječna zastava Crne Gore i zastava Sjedinjenih Američkih Država, da tu dolaze i svještenici, i vladike, i prijatelji iz Crne Gore i da ta vrata te crkve i tog našeg crnogorskog doma budu otvorena za sve ljude dobre volje. Neka vas Gospod Bog blagoslovi, čuva, da svakog napretka u vašem poslu, u vašim životima i blagoslovi vaše porodice. Neka je vječna Crna Gora, neka je vječna Amerika, neka vas